sam danas kandidat za jedan tretman, ja se jako veselim. Da, u biti za dva je tako. Pokušat ćemo malo botoksića staviti da bi malo nekakve borice poravnali, ove smijalice i malo na čelu. I sve ćemo poslije objasniti publici. Jedan blagi zaobljavanje obrazića sa mali volumenić sa filerima, da malo vratimo svježinu tog srednjeg dijela lica. Odlično, idemo raditi onda. Idemo. Danas ćemo evo napraviti neke male zahvatiće na licu, nisu preinvazivni, mrvicu sa malom igličicom, nešto malo i tako, ali to nam je potrebno da bi se riješili nekih borica i nekih manjaka malo masnih jastučića koje nadoknađujemo. Dakle, da bismo riješili ove borice na čelu, dignite malo gore ovako, ej tako, znači da bi ove borice riješili, spustite sad, napravit ćemo nekoliko točaka botoksa na čelu, tako da bi se mogli malo riješiti ovih dodatnih borica na čelu, ali isto tako da malo podignemo obrve. Sad ovo tu stisnite, e tako, znači da eliminiramo ove tu borice od stiskanja, stavit ćemo i tu malo botoksa i sad se jako nasmijte. Znači tu imamo nekakve borice koje se javljaju u bore smijalice oko očiju, opustite sad. Tu ćemo staviti nekoliko točaka da pokušamo smanjiti efekt tog mišića koji tu jako stišće i koje nam stvara te bore smijalice. Da bi ovo otvorili, znači da bi ove očice otvorili, znači da bi ih digli i da bi poravnali čelo. I to ćemo napraviti sa botoksom. Sljedeći dio koji ćemo raditi nam je potreban zbog toga što imamo ovdje jedan blagi manjak masnog tkiva koji je normalan s godinama da se dešava. Kako nam ovdje malo masno tkivo smanjuje se, dolazi do nekog blagog udubljenja koje daje efekt da smo umorni. Osim toga, manjak masno tkivo u ovom dijelu rezultira opadanjem lica u ovom dijelu. Dakle, mi želimo blago zaoblit ovaj dio, nadoknadit i malo vratiti živost srednjem dijelu lica. Pa ćemo mi onda shodno tome u ovom području, samo da označimo, u ovom području ovdje, pardon, evo ga, na ovim točkama, evo ovako, u ovim točkama, evo tu, dodati malo hijalurona da malo vratimo živost našim obrazićima. Super, veselim se. Evo, dakle, mi ćemo malo namazati anestetskog gela na mjesto uboda za botoksić. I isto tako ćemo ovdje staviti malo anestetskog gela da nam djeluje na mjesto gdje će nam biti ubodić za obraze. Tako da pustimo jedno 10 minuta da nam djeluje ta anestezijica, da bude cijeli ta procedura čim bezbolnija. Evo ga, super. Doktorice, moje lice je prekrasno. Ništa me nije boljelo. Lice mi je dobilo onako nekakvu novu ekspresiju. Čisto se je lijepo osvježilo. Još samo čekamo da djeluje i botoks, je tako? Tako je, da. Hvala vam lijepa za tretman. Hvala.